Vlada kasni 8 mjeseci sigurno sa bilo kakvim paketom mjera, jer kad pogledate ostale zemlje u Europskoj uniji, dakle oni su već ranije zašli sa jako detaljnim scenarijima i po pitanju proizvoda i po pitanju energetike, dakle i svih onih segmenata koje su u kućnim budžetima građana. Vlada po tome pitanju nije napravila stvarno ništa, jer smo mi svi pojedinačno iz oporbenih stranaka upozoravali, dakle, na negativne posljedice tog nečinjenja i šta će se dogoditi i sa energetikom, odnosno i sa plinom, kako će se to manifestirati preko cijene umjetnog gnojiva i na cijene proizvoda i kako će zapravo to doći do povećanja, dakle, cijena hrane. Dakle, ne vidimo tu strategiju i smatramo da će ova samo njihove mjere, da će biti zapravo zavlačenje, ko što se događa zavlačenje i sa obnovom grada Zagreba i sa Banovinom, dakle onim ključnim stvarima za naše građane, dakle ne rade operativne stvari.